U ovoj epizodi emisije Našim krajem za vas smo pripremili sljedeće teme. Saznajte hoće li Zet nastaviti prometovati bistrom. Otkrite koji projekti su u planu, a koji se trenutno provode u općini Jakovlje. Što donosi rekonstrukcija pruge Savski Marof-Zagreb glavni kolodvor, otkriva načelnik Brdovca Alen Prelec. Kako je Pušća preživjela pandemiju, saznajemo od načelnice stožera Štefanije Gorupec. Bez ikakvih razgovora preko noći, potraživanja Zeta od općine Bistra za pružanje usluga prijevoza putnika skočila je sa 1.700.000 na 3.200.000 kuna. Jednostavno nismo, nažalost, imali izbora. Mislim da nije bilo korektno ni od Zeta, pa i od grada Zagreba, da je išao s takvim povećanjem koje mislim da nije realno. Naše povećanje, velim, evo, sa 142 tisuće kuna mjesečno, mi trebali 263 tisuće kuna mjesečno plaćati. Pitanje hoće li moći podmiriti razliku ostaje otvoreno, uz integrirani prijevoz putnika razmatraju se i druge opcije. Sigurno da ne bi bilo loše razmišljati i o toj varijanti, da možda osnujemo jedno poduzeće u kojem bi bili većinski vlasnici jedinice lokalne samouprave, pa nađemo privatnog partnera koji se bavi s tom djelatnošću i da možda evo, i povučemo dio sredstava za kupnje autobusa iz EU fondova, gdje je povukao i grad Zagreb i, ne znam, grad Split, Osijek, da ne nabravam svi gradovi koji su dobili besplatne autobuse, i da postanemo neovisni od grada Zagreba. Prisutni su i određeni problemi u prijevozu djece do škole. Bistra ima jedan od najbolje organiziranih prigradskih prijevoza u Zagrebačkoj županiji, pa možda mogu reći u Hrvatskoj. Sa 128 polazaka dnevno Zetov autobus. Gdje autobusi su prilagođeni i učenicima, osnovnoškolcima kojima je prijevoz potpuno besplatan u Bistri, i srednjoškolcima, da ne nabrajam sad sve. I sad imate apsurd da na tim istim linijama, po tim istim županijskim cestama, županija plaća poseban prijevoz za osnovnu školsku djecu do 4. razreda koji imaju do 3 km do škole ili do 8. koji imaju više od 5 km i to plaća privatnom prijevozniku 930 tisuća kuna godišnje. Načelnik smatra da se radi o diskriminaciji. Ako dijete, konkretno iz Bistre, znači onaj prvašić koji je bliže od 3 km se može voziti u Zetovom autobusu, konkretno od Donje Bistre do škole se može voziti u Zetovom, ali ovaj koji je, ne znam, iz Novaka, on se ne može. Mislim, koja to logika? Nema logike, znači da na istim cestama, na istim stanicama imamo dva prijevoznika, jedan koji vozi osnovnu školsku djecu, a imamo Zetove linije koje sve to mogu pokriti. Evo, i tu se mogu napraviti uštede da županija ta sredstva preusmjeri Zetu, nama će biti ne više teret 1,5 milijuna kuna, nego će nam biti, ne znam, 600 tisuća kuna. I puno lakše ćemo onda i zadržati Zet i nećemo morati povećavati cijene, niti smanjivati broj linija. Ova pitanja nadilaze granice grada i županije. Problem je u našim zakonima. Znači, mi imamo dva zakona. Imamo zakon o predškolskom odgoju koji veli da može biti tak, imamo zakon o cestovnom prometu koji veli da može biti ovak. I to sam rekao pomoćniku ministra kad smo bili gosti nedugo na televiziji. Dajte, pogledajte, imate dva zakona. Normalno da županija koristi onaj zakon koja možda ona misli da je za njih, za županiju bolji. Ali zašto primjenjivati taj zakon konkretno na Goricu, ne znam, na Zaprašić, na Bistru, di to ne treba, svačite. I imati, znači, još dupli prijevoz koji stvarno nije potrebno plaćati. 5 godina o tome govorim i županu, ali se ti ugovori potpisuju uvijek, ne znam, na godinu dana. Nadam se da od ove godine, od 9. mjeseca, ćemo neke stvari možda uspjeti promijeniti, velim, zajedno sa županijom. Velim, opet, nije tu kriva županija. U općini je tako najavljena borba za učinkoviti financijski održiv javni prijevoz za lokalno stanovništvo.
Na elektroničkoj sjednici općinskog vijeća potvrđene su odluke kojima će se u vremenu pandemije olakšati život gospodarstvenicima u Jakovlju. Tako da smo komunalnom naknadom za drugo tromjesečje 2020. godine oslobodili sve poslovne subjekte koji su odlukom stožera, nacionalnog stožera, morali zatvoriti svoje djelatnosti, a ostale, znači, poslovne subjekte koji su radili ili su radili s manjim kapacitetom, a nisu trebali zatvoriti, njima ćemo, evo, osloboditi 30% komunalne naknade. Isto tako oslobodili smo u potpunosti sve one poslovne subjekte koji koriste javne površine. Za prvo i drugo tromjesečje neće se naplaćivati ni kamata za komunalnu naknadu. I za stambena, i za garažne prostore, i za neizgrađeno građevinsko zemljište. Uplatnice smo, evo, danas šaljemo i sljedeći tjedan nakon tih odluka koje smo dobili. A isto tako i obustavili smo sve izdavanje opomena, a i ovrha, osim onih gdje nam, evo, prijeti može da nam neki dugovi otiđu u zastaru. Što se tiče vrtića, općina je podmirila 50% troškova roditelja za mjesec ožujak, dok je za travanj trošak pokrila u cijelosti. Roditelji neće plaćati nikakve iznose, znači niti očuvanje mjesta u vrtiću, niti ništa. Mi ćemo to riješiti zajedno sa vrtićem, jer i oni su se, evo, mogu reći, prijavili na ove mjere koje je donijela vlada, tako da su ostvarili i onaj dio minimalne plaće za svoje djelatnike. Upisi u novu vrtićku godinu su u tijeku, a sve informacije možete pronaći na stranicama općine i dječjeg vrtića Bambi. Dobra vijest za mališane je zeleno svjetlo Ministarstva poljoprivrede za izgradnju dječjeg igrališta u Igrišću. Potpisali smo, znači, ugovor, sada nam slijedi nekakvih 2 tjedna otvaranje natječaja i kada dobimo izvođača krenut ćemo sa izgradnjem dječjeg igrališta u Igriću. Znači, to će biti drugo dječje igralište na našem području. Prošle godine smo napravili u Jakovlju, a sa Zagrebačkom županijom, evo, mogu reći da ćemo u 8. mjesecu sklopiti jedan sporazum gdje ćemo se dogovoriti o načinu sufinanciranja za izgradnju dječjeg igrališta u Kraljevom vrhu, jer ćemo ga graditi na prostor, znači, koji je u vlasništvu osnovne škole Jakovlje, odnosno Zagrebačke županije. Punom parom radi se i na izmještanju kanala u poslovnoj zoni Sjever 2. Radovi su pri kraju, a isto tako i pri kraju je ishođenje građevinske dozvole, pa se nadamo, evo ga, da ova pandemija neće omesti našeg investitora da krene sa izgradnjom proizvodnog pogona u onim, znači, rokovima koji su si oni odredili. Prije 2 tjedna pustili smo u pogon, znači, besplatni internet na javnim površinama u Jakovlju. Taj projekat je u potpunosti financiran od strane Europske unije. Postavili smo besplatni internet na javnim površinama oko općine, u parku, oko škole, doma zdravlja, dvorca i na prostorima nogometnog kluba Dinamo. A isto tako sredstva u potpunosti smo dobili od Zagrebačke županije preko projekta Smart Green Ring, gdje smo besplatni internet na javnim površinama postavili i u Igrišću i u Kraljevom vrhu, tako da smo, evo, u sva 3 naselja na javnim površinama omogućili besplatni internet za naše mještane. Priprema se i projekt koji bi riješio problem odvodnje na raskrižju Topličke, Stubičke i Jakovljanske ulice, gdje nam je, evo, prilikom svake obilnije kiše dolazilo do problema, do poplava, i to je bilo opasno za sve sudionike u prometu. To radimo u suradnji sa županijskim cestama, a isto tako sa županijskim cestama danas ili možda već u ponedjeljak bit će postavljena odbojna ograda na Topličkoj cesti kod Bilinića, gdje se također pokazalo da je to jedno opasno mjesto, evo, dok i na tom dijelu nećemo izgraditi nogostup. Dobili smo na natječaj od Ministarstva unutarnjih poslova jedan lijepi iznos za izgradnju nogostupa od semafora do Selničke ulice. To je također kao jedno opasno mjesto poticano gdje nam djeca idu pješke u školu. Čekamo potpisivanje ugovora sa MUP-om kako bi mogli, evo, krenuti u nabavu i u realizaciju tog projekta. Kreće se i s javnom nabavom za izgradnju nerazvrstane općinske prometnice u Igrišću. To je jedan dio ulice Jarčec, a vidjet ćemo da li ćemo uspjeti i za jedan dio Dugog Konca. Isto tako, evo, preko
fonda smo dobili na natječaju kante, odnosno kontejnere za reciklabilni otpad od 1100 litara koje ćemo postaviti na Zelene otoke i još ćemo u Topličkoj postaviti kod Konoplje kako bi naši mještani imali evo više tih posuda za odvajanje otpada i smanjili miješani komunalni otpad. A sljedeći tjedan ćemo i početi dijeliti jedan dio kompostera koje smo evo nabavili prema izjavama naših mještana da su im potrebni, prema iskazu interesa. Dodajmo još da su na kritičnim poplavnim mjestima u suradnji s Hrvatskim vodama očišćeni potoci na području općine. Rekonstrukcija i obnova željezničke pruge Zapadni kolodvor Savski Marof trebala bi donijeti mnoge benefite u željezničkom prometu, čemu se posebno vesele u općini Brdovec. Znamo da je ta brzina bila vrlo niska na ovom području, zbog toga su i neki prijelazi bili u problemu, ja bih rekao, i nisu dobro funkcionirali, ali vjerujem da će evo Hrvatske željeznice infrastruktura krenuti sa ovom investicijom koja se u velikom dijelu financira iz europskih novaca. Pored brzine, povećat će se nosivost i sigurnost, a uredit će se i stajališta Savski Marof i Brdovec. Brdovec su vjerojatno nešto manje, Savski Marof više. Moramo priznati da je ono stvarno nije reprezentativno izgled kolodvora u Savskom Marofu, prvog kolodvora gdje svi vlakovi stoje u Hrvatskoj, prvi kolodvor u Hrvatskoj, i to će se urediti. Ja vjerujem da će to biti lijepo, drukčije, modernije, uređenije. Načelnik se osvrnuo i na nemili događaj na pružnom prijelazu u Javorju, u kojem je smrtno stradala jedna osoba. Teško je uopće o ovakvoj situaciji govoriti. Ja prije svega izražavam sućut obitelji koji su evo tako izgubili jedno mladi život. Kaj se dogodilo, pokazat će istraga. Ja sam u razgovoru sa Hrvatskim željeznicama dobio jedne naznake da je tamo, evo, kaj se tiče tih funkcioniranja tih uređaja, bilo sve u redu, ali evo, pustimo da to prođe još malo vrijeme, glave su možda još vruće. I već, evo, ne znam koliko puta smo pisali Hrvatskim željeznicama da se to treba riješiti tamo, i kaj se tiče signala, i kaj se tiče brklje, i kaj se tiče da bude što kraći taj period upaljenog crvenog signala za vozila. Međutim, evo, nije se to ništa dogodilo, uvijek se čeka ta rekonstrukcija. Rekonstrukcija je tu, vjerujem da će sve to biti u redu, odnosno bit će u redu onda kad u stvari nastavimo izgradnju brze ceste dalje i kad će se napraviti nadvožnjak na području između Zdenaca i Javorja i da se više ne bude išlo preko željezničke pruge. Dobra vijest za žitelje općine je početak prigradskog prometovanja vlakova. Prigradska željeznica kreće 11.5. i to je nešto što evo, se bude tako dogodilo. Ne vidim razlog zašto se to ne bi dogodilo. Bilo je zahtjeva od naših građana da bi to moglo biti prije 11.5. Jasno da to ne ovisi o načelniku niti o općini Brdovec. To je nešto što je iznad naših moći, ali evo, tražili smo da to krene što prije. 11.5. je HŽ kreće sa prigradskim prijevozom. Ako ne bude odgoda uzrokovanih pandemijom, početak radova na rekonstrukciji i obnovi pruge trebao bi započeti u mjesecu lipnju. Uvođenje mjera zaštite od strane Nacionalnog stožera civilne zaštite i njihovom kvalitetnom implementacijom od strane lokalnih stožera, u mnogim dijelovima Hrvatske pandemija korone nije u svom najgorem obliku pogodila stanovnike. Tako je općina Pušća nije na svome području imala oboljelih. Došlo je do poboljšanja stanja u kompletnom području, kako u svjetskom, tako i u lokalnom. Trenutno na području općine Pušća imamo 5 ljudi u samoizolaciji. Oboljelih nismo ni imali, tako da je situacija što se tiče općine Pušća vrlo dobra. Došlo je malo do popuštanja kompletne stege oko zabrane kretanja na području općine Pušća, tako i u cijeloj Hrvatskoj. Kao zdravstveni radnik bojim se da nije to sve krenulo prerano i da nećemo na kraju svi skupa zaplatiti tu cijenu. Pandemija koronavirusa povećala i opseg posla općinskih službenika.
Obaveze u samom civilnom stožeru su veoma opsežne, tako da su u ta izvješća uključene i djelatnice općine Pušća koje mi u tome puno pomažaju, a donošenju je sad kompletno ovih novih mjera civilne zaštite došlo je svakako do povećanja naših obaveza. Tako da dnevno ponekad imamo i za napraviti po 3 izvješća, što nam oduzima dosta vremena. Zamjenica načelnice po struci je medicinska sestra, a njezina obitelj vlasnik je doma za starije osobe koje su posebno ugrožene. Zbog svoje same starosti i podloženi jednom infektu, stoga su, ja vjerujem, svi vlasnici doma poduzeli maksimalne mjere, jer gledajte, kad vi kao privatna osoba vodite dom, drugačije vas se tretira i u svakom slučaju sankcije su gore nego kada je u vlasništvu doma bilo županija, bilo da je to državni dom. Svakako će vam na kraju progledat kroz prste ako vam se nešto dogodilo, međutim privatnika će u svakom slučaju sankcionirati i na kraju ćete samo vi biti krivi. Što se tiče osoba u domu, one su zaštićene s naše strane, poduzeli smo maksimalno sve mjere da one budu sigurne, da ne dođu u kontakt s bilo kakovim vanjskim osobama. Nabavili smo sve od dezinficijensa i svih stvari koje su nam potrebne za takav posao i za njihovu sigurnost. Međutim, tim ljudima u svakom slučaju fali obitelj, fali im kontakt s njihovim bližnjima, makar im to mi omogućujemo, bilo da oni Skype-om ili nekako mogu kontaktirati sa svojima, ipak onaj prvi kontakt je njima daleko važan. Očekujemo da će doći u svakom slučaju do smirivanja ove pandemije, vide se već i rezultati toga. Međutim, svi mi moramo biti na oprezu, moramo promijeniti svoje ponašanje, morat ćemo i u daljem životu držati te distance i u svakom slučaju svoje ponašanje prilagoditi novonastalim uvjetima. Zbog pandemije u općini se nije mogao održati veliki broj tradicionalnih događanja, među kojima i proslava Dana općine. U nastavku pogledajte kako je pandemija utjecala na poslovanje Meštrović prijevoza koji prometuje našim općinama i kakve će biti daljnje posljedice. Otkrite tko je novi direktor turističke zajednice Savsko-Sutlanska dolina i Brigi. Saznajte što o prijedlogu teritorijalnog preustroja misle načelnici općina. Ovaj je tjedan u smanjenom opsegu krenuo javni prijevoz na linijama Meštrović prijevoza d.o.o. u općinama Brdovec, Dubravica, Marija Gorica i Pušća. Krenut ćemo praktički sa vozim jednom subotom svakim danom, znači on je objavljen na našim stranicama. Javni prijevoz našao se pod velikom ugrozom zbog recentne pandemije koronavirusa. Mi smo stali praktički u sredinu 3. mjeseca, ali smo mi morali platiti doprinose za cijeli 3. mjesec. Znači, država nam je dala samo jedan dio troškova za radnike. Onda smo sad u 4. i 5. mjesecu bi trebali dobiti, još nismo dobili, ali bi trebali dobiti novce za njihove neto i bruto plaće u iznosu do 4000 kuna. Svi ostali troškovi nama nisu pokriveni i tu se radi negdje od prilike 200 do 300000 kuna koje su nama gubitka koji je sad stvoren i koji sad ne znam kako ćemo ga refundirati, odnosno do njega doći. Na sastanku s predstavnicima jedinica lokalne samouprave i Zagrebačke županije donesena je odluka o pomoći Meštrović prijevozu d.o.o. Dogovoreno je da će se sniziti cijena karte, znači možemo i poprilično nižu cijenu karte nego što je bilo do sada i također za mjesečne pokaze. Dodatno će u 5. mjesecu još biti u odnosu i na te snužene cijene još 30% popust za mjesečne karte. Meštrović je zahvalan na pomoći, ali to neće biti dovoljno da se pokriju veliki gubici nastali za vrijeme zabrane rada. Ostaje nada da će više državne instance pomoći refinanciranjem. Mi ćemo subvencionirati dalje Meštrović, međutim oni traže subvenciju i ministarstva, ali i Zagrebačke županije. I sad sve ovisi o tim razgovorima i o tim mogućnostima koliko će eventualno županija i država sufinancirati javni prijevoz, koji inače bi trebalo sufinancirati, a pogotovo sad kad signal neće biti onako kako smo završili u 2. i 3. mjesecu kad se prekinula taj javni prijevoz. Tom temom, dakle, javnog prijevoza,
niko se ne želi baviti jer to je, dakle, jedan dodatni izdatak za, kako za županije, tako i za državu. Mi smo prepušteni sami sebi već prilični broj godina i to smo nekako uspijevali do sada financijski zatvarati sa financiranjem, dakle, svih tih prijevoznika koji našem području voze. Štitov se osvrnuo i na velike ugovore grada Zaprešića i općine Bistra sa ZET-om. Ogromni milijonski iznosi koji će biti usmjereni prema ZET-u, što si mi ostali ne možemo nikako priuštiti, pa čak i to su nerealni iznosi, upravo zbog toga jer je cijena kilometra ZET-ovog autobusa 3 puta, ako ne i 4 puta veća nego što je od konkretno Meštrović prijevoza. U autobusima Meštrović prijevoza d.o.o. sukladno odluci Nacionalnog stožera civilne zaštite postavljena su dezinfekcijska sredstva za ruke, a tu su i druge sanitarne mjere. One bi bili trebali, kogod može nositi ove maske sa sobom, biti će obješen na staklima autobusa raspored, oni bi morali cik-cak sjediti. U svakom je autobusu otprilike 50 putničkih mjesta, a tek polovica njih može biti istovremeno popunjena. Do kraja mjeseca prijevoz je besplatan za sve osobe starije od 65 godina iz navedenih općina uz predočenje osobne iskaznice. Za novog direktora turističke zajednice Savsko-Sutlanska dolina i Brigi, koja obuhvaća općine Brdovec, Dubravica i Marija Gorica, izabran je Vladimir Šinko. Turistička zajednica Savsko-Sutlanska dolina i Brigi bila je bez direktora, dakle, od 1.1. Ostavila nas je bivša direktorica i sada smo, dakle, proveli proceduru odabira novog direktora turističke zajednice. Odabrali smo evo gospodina Vladimira Šinka koji je dobio i potvrdu Ministarstva turizma, dakle da može obavljati poslove direktora turističkog ureda turističke zajednice, tako da evo očekujemo nakon što se uvede u posao da će krenuti sa određenim aktivnostima, naravno koliko će nam sad u ovom trenutku to mogućnosti dozvoliti obzirom na koronavirus, ali eto, ima priliku sada za upoznavanje, dakle, kompletnog poslovanja turističke zajednice i može, dakle, pripremati sve za buduće aktivnosti koje će se događati. Tražili su čovjeka koji ima iskustva na rukovodećim pozicijama, ali i u turizmu. Dakle, bavio se i poduzetništvom i upravljanjem većim gospodarskim subjektima i radio je dio poslova u turizmu, tako da postoji iza njega određeno iskustvo i ozbiljnost i naravno mi od njega očekujemo da ponovo naša turistička zajednica nastavi, dakle, zapravo i onim putem gdje smo krenuli i kako smo radili prijašnjih godina. Nakon sastanka koji će sljedeći tjedan održati načelnici općina osnivača turističke zajednice, pred novog direktora postavit će ciljeve te odrediti smjer razvoja TZ-a. Kako bi se postigle uštede, ponovno se ozbiljnije nego ikad pokrenula tema o ukidanju većeg dijela općina, što je izazvalo buru među načelnicima Zaprešićkog kraja. Svi se slažu da ponovna centralizacija ne bi donijela ništa dobro. U svim općinama u Hrvatskoj radi negdje oko 2600-2700 ljudi. Da li u Hrvatskoj od ukupnih 150-200 tisuća u javnom sektoru, mislim oko 200 tisuća i više možda sve ukupno rade ljudi, da li je presudno tih 2600 ljudi? Treba racionalizirati, treba vidjeti koje eventualno općina nije samodostatna i ne može opstati, ali to sigurno ne možemo na ovaj način, ajmo 50% općina ukinuti ili 100% općina pa ćemo samo 100 veliki. Ne smatram da takva nekakva velika centralizacija nije dobra jer mi na našim manjim područjima općina više možemo brinuti o našim mještanima, znati potrebe i više možemo ulagati. I smatram da u ovih zadnjih godina kad postoje jedinice lokalne samouprave da se jako puno uložilo u komunalnu infrastrukturu, jako puno se uložilo u bolji standard svih mještana.
Općina Dubravica ne pamti po dobrome period dok su se nalazili u sastavu nekadašnje općine Zaprešić. Nije doslovno bilo nikakvih pomaka na našem području po pitanju bilo kakve izgradnje infrastrukture, poboljšanja nekakvih uvjeta za život i tako dalje. Jedan od primjera ću spomenuti, dakle, evo ova općinska zgrada iza mene do 90. godine, na fasadi te zgrade bile su rupe od metaka, dakle posljedice Drugog svjetskog rata. Evo, to je jedan od konkretnih primjera šta znači upravljanje takvim jedinicama na daljinu. Sličnog razmišljanja su i u općini Bistra, koja je ostvarila značajne pomake što se tiče infrastrukture i kvalitete života. Mi imamo danas preko 15 km pješačkih staza. Znači imamo groblje, pa neću reći, ali jedno sigurno je od najljepših groblja u okolici, u kojega je uloženo u zadnjih 25 godina preko 20 milijuna kuna. Pa pitam vas ja, ko bi to uložio? Rekao sam 12 dječjih igrališta. Asfaltirali smo preko 40 km nerazvrstanih cesta. Sufinancirali smo asfaltiranje županijskih cesta. Da ne govorim da smo imali status brdsko-planinskog područja gdje smo se mi izborili. Načelnik svoju općinu kroz 20 godina vidi kao potpuno ekonomski neovisan i uređen gradić. Ja kad sam radio prostorni plan pa sam stavio željezničku prugu do Bistre, onda su me pitali kaj ti je to sad tu, velim željeznička pruga crtana buduća. Kaj bi došao vlak? Pa ne bude došao vlak možda za u Bistru za 5 godina, 10 i 20, ali sam osigurao koridor za 30 godina će možda doći vlak. Načelnik je ponudio demokratično rješenje kad je riječ o ukidanju općina. Referendum. Neka građani svake te svoje općine vele kaj oni misle, da li njim treba općina ili ne treba. Pa da istaknemo, kak ja to volim reći, transparente, mi iz općine da velimo koji je to posao koje općina obavlja za svoje građane i nek istaknu svoje transparente ti svi stručnjaci i profesori koji govore iz svojih kabineta. Za sad su predložene tri kombinacije istog modela od 111 administrativnih jedinica. Osim znatnog smanjenja broja općina i gradova, ukinule bi se županije te bi se stvorilo 5 do 6 regija.